Prijatelji napretka, dragi učenici, profesori, nastavnici, sve vas lijepo pozdravljamo u ime Hrvatskog kulturnog društva Napredak podružnica Vitez. Dobrodošli na jedan iznimno lijep događaj, odnosno izložbu pod nazivom Ana Frank, vrijeme u kojem je živjela. Izložbu su pripremili učenici 9. razreda osnovne škole Bila, zajedno sa njihovim nastavnicama, Mirjana Marković. Evo kako su oni organizatori svega, ja dajem riječ njihovoj nastavnici. Izvolite. Hvala, evo gospođa, već glavni dio rekla. Ja sam moram dodat i uz pomoć nastavnice povijesti Milene Krišto. Cilj ove izložbe bio je da uz pomoć lektire dnevnih Ani Frank pokažemo do čega može dovesti mržnja, nasilje, nepoštivanje drugoga i drugačijega. Ana Frank je simbol ne samo borbe protiv nacizma, nego i simbol borbe protiv nečovječnosti u svakom obliku. Htjeli smo kod djece osnažiti važnost reagiranja na nasilje, na izrugivanje, ismijavanje. Jednostavno da im obitelj Ane Frank i ti pomagači, evo ovdje dosta srednjoškolaca znaju o kome govori, da im budu uzor, ne samo njima, nego i vama. Jer su oni u vrtlogu rata pronašli snage biti hrabri. Mi u svojoj svakodnevci nemamo priliku pokazati često hrabrost, ali imamo priliku pokazati ljubav, plemenitost, dobrotu. U vremenu smo kad se svaki roditelj pita kako s tom djecom. Nije lako biti dijete, nije lako biti u pubertetu, ja vjerujem da se vi slažete, vi mladi, slažete sa mnom. I roditelji su poprilično uplašeni. Ali odgovor bi trebao biti jednostavan. Ljubav. Znači, samo malo više ljubavi. Mi smo se čak prestali od korone nekako i grliti. Mislim da odrasli trebaju primjerom pokazati koliko je ljubav važna. Koliko je važno biti pošten. Znači, biti pošten ne znači biti glup. Biti vrijedan u školi ne znači... Ja, treba biti vrijedan, treba ići u školu, škola je bitna, iako vam mnoštvo primjera oko vas pokazuje da nije tako. Nekako želim da kada trebate birati između biti ljubazan ili biti u pravu, ponekad izaberete i biti ljubazan. Mislim da je to bit ove izložbe, to smo htjeli, nekako potaknuti ljubav među nama. Jer to je Ana Frank u svom dnevniku htjela. Nije ona puno pisala o mržnji, malo. Znači, dijelo koji učenici se razočarali knjigom na prvu, jer su očekivali drugačije stvari. Znači, htjeli smo pokazati da djeca mogu mijenjati svijet. Ljubavlju, dobrotom, suosjećanjem, plemenitošću. Majka Tereza je rekla, ako želimo promijeniti svijet, ne treba nam oružje i bombe, treba nam ljubav i suosjećanje. Mi smo ovdje baš, ne vidite dobro, evo kada ste šetali, vidjeli ste ove panoje sa točkama. Što mislite, koliko je tih točaka? 7 milijuna. Pa nije baš trebalo nam puno, puno više prostora za 7 milijuna. Jedan milijun, tako je, i ponavljati gradivo, bravo. 1 milijun. E, u Holokaustu je ubijeno oko 6 milijuna židova, milijuna židova ili ljudi uopće? Židova, znači plus ostalo. Htjeli smo da pogledate ove točke i da pokušate zamisliti osobe u njima. Znači ovdje je samo milijun, pogledajte koliko je to. Pokušajte u njima ne vidjeti samo židove, pokušajte vidjeti ljude. Nekog djedu koji nije uspio prošetati sa svojom unukom. Nekog dječaka ili djevojku koja nije osjetla prvi poljubac. Ili Anu Frank koju je netko prekinuo djetinjstvo. Ona je htjela postati novinarka, htjela je mijenjati svijet. Novinarka, nažalost, nije postala, ali mislim da svojim dnevnikom pokušava mijenjati svijet. Bar oni koji pročitaju djelo koji dotaknu djelo. Evo, hvala vam, ja ću vas sad prepustiti Vanesi Augustinović i Frank Nakić. Vanesa će vam pročitati jedan ulomak iz dijela. Molim vas jednu podršku. Mene je trgar na tremu. Nadam se da ne vidite. Ipak je ovo hrabrica. A poslije toga će nam Franka, koja je još mlađa, osvirati svoje.
skladbu Lea Fortnova, ona iskusna, početino, opus, petak, 9. listopada 1942. Draga Kitty, danas imam samo strašne i tmurne vijesti. Mnoge naše židovske poznanike odvode u skupinama. Gestapo s tim ljudima postupa vrlo grubo. Odvode ih u kamionima za stoku u Westerbork, veliki židovski logor u Drenteu. U Westerborku je sigurno strašno. Stotine ljudi koriste jednu prostoriju za pranje i premalo je zahoda. Svi spavaju zajedno, muškarci, žene i djeca. Vlada nemoral, pa mnoge žene i djevojke koje tamo dulje ostanu zatruti. Nemoguće je pobjeći. Većina ljudi obilježena je obrijanim glavama, a mnogi i svojim židovskim izgledom. Ako u Nizozemskoj tako strašno, kako je onda tek u dalekim i neciviliziranim krajevima, kamo ih šalju? Pretpostavljamo da većinu ubijaju. Engleski radio kaže da je guše plinom. Možda je to još najbrži način umiranja. Jako sam uzrujana. Mipine priče o tim strahotama vrlo su uznemirujuće, a i ona je sama uzrujana zbog toga. Tako je nedavno pred njezinim vratima sjedila jedna stara, nemoćna židovka, čekajući jednog gestapovca koji je otišao po auto da ju odveze. Jadna starca, silno se bojala, blještavih reflektora i jake pucnjave na engleske avione. Ellie je također potištena. Njezin dečko mora ići u Njemačku. Boji se da će avioni koji lete iza naših kuća na Dirkovu glavu baciti bombe, koje su često teške i milion kilograma. Šale poput sigurno neće dobiti milion ili jedna je bomba dovoljna, smatram neprikladnim. Dirk nije jedini koji mora ići. Svakoga dana odlaze vlakovi puni mladića. Ako se usput zaustave na nekoj maloj postaji, pokušavaju se isprasti i skriti. Malo broj to možda i uspije. Još uvijek nisam gotova sa svojom žalopojkom. Jesi li ikada čula za taoce? To sada uvode kao najnoviju kaznu za sabotere. To je nešto najstrašnije što se može zamisliti. Nevine, ugledne građane odvode u zatvor gdje čekaju svoju presudu. Ako gestapo ne uspije pronaći sabotera, jednostavno stavljaju pred zid 5 talaca. U novinama često izlaze obavijesti o njihovoj smrti, a ta se ubojstva nazivaju nesretnim slučajima. Krasan narod, ti Njemci, a ja sam im nekoć pripadala. Ali ne, Hitler nas odavno učinio narodom bez države. Osim toga, na svijet ne postoji veće neprijateljstvo od ovoga između Njemaca i Židova. Tvoja Ana. Thank you.
očekivanih ljudija. Ja ću vam danas nešto ispričati o slici Gernika. Vjerovatno se pitate kakve veze ima Gernika sa našom utopom, pa mi smatramo da veza postoji jer o tome da je rad zlo možemo naučiti iz različitih izvora, na primjer na satima povijesti, iz udžbenika, čitajući dnevnike poput Tanjog, ali možemo naučiti tako što promatramo umjetnička djela. Jedno tako umjetničko djelo upravo je Gernika. Gernika je slika španjolskog umjetnika Pablo Picasso. Slika je nastala tako što je slika dobio zadatak da naslika sliku koja će predstavljati Španjolsku na svjetskoj izložbi u Parizu. Prva zamisao bila mu je naslikati umjetnika u svom ateljiju, ali u travnju 1937. godine dogodilo se bombardiranje španjolskog grada Gernike od strane nacista i fašista. I Picasso nije mogao ostati slijep i ravnodušan na toliki broj žrtava, te odustaje od prvih zamisli slika Gernike, a žrtava je bilo preko 1500. Na slici su prikazane žene, muškarac, životinje i dijete. I na njihovim licima vide se emocije patnje, boli, užasa i to da su već umorni od rata. A i sam slikar ne koristi boje želeći da prikaže mrtav grad uronjen u tamu. Picasso je odbijao Gernikus mjestu u Španjolsku sve dok se u njoj ponovno uspostavi demokratska vladavina. Te je slika 19 godina putovala svijetom, a danas se nalazi u Madridu. Također, Gernika je danas jedna od najpoznatijih antiratnih slika. A tapiserija Gernike nalazi se u zgradi UN-a u New Yorku i nalazi se na samom ulazu u prostorije Vijeća sigurnosti. Sada predsjednici, veleposlanici svaki dan prolaze i tapiserija Gernike treba služiti kao snažan podsjetnik na strahote rata. I sad da se vratim na početak i kažem da je svijet odmah drugačije reagirao, možda, pazite, kažem, možda bi pobjed bila drugačija. Pripremajući se za ovu izložbu, posjetili smo Muzej ratnog djetinjstva u Sarajevu, pogledali smo trenutnu postavku koju čine predmeti, dnevnici, ali i uspomene koje su muzeju darovale osobe koje su tijekom rata bile djeca. Predmeti nisu samo iz Bosne i Hercegovine, nego iz svih krajeva svijeta koji su obuhvaćeni ratom, iz Ukrajine, Palestine, Sirije. Imali smo i radioncu o Ani Frank, nakon koje smo svi zaključili da je Anin dnevnik jedna snažna poruka nama, odraslima, ali i nama koji ulazimo tek u taj svijet, svijet koji svatko od nas treba činiti što bolji. Obišli smo i židovsku zajednicu, dočekao nas je Hazan Igor Hažimjakin. Hazan je predvoditelj molitve, u Sarajevu nema i rabina, pa on predvodi molitvu. Odveo nas i u Aškenašku sinagogu koja se nalazi na lijevoj obali Miljacke. Podignuta je 1902. godine prema projektu arhitekta Karla Pažika. Primjer je pseudemarskog stilogradnje. U BiH danas je oko 1000 židova. Gospodin Hazan pričao nam je o obavljenim obreda, načinu prehrane, o običajima i Hagadi, svijetoj knjizi koji su u Sarajevo donijeli židovi iz Španjolske, nastala je u srednjem vijeku oko 1350. godine, a u Zemaljskom muzeu nalazi se od 1894. godine. Odgovaraju na naša pitanja i mogu reći da su nas doista lijepo ugostili. Čak nam je svirao jedan instrument šofar. Mislim da je napravljen od rogova koze ili bika. U njega se u stvari pušte i proizvodi samo dva tona. Sve u svemu bilo nam je jako zanimljivo. Također smo pogledali i film pod imenom Pisci slobode, koji također govori o diskriminaciji, nasilju i pravu djece da živi u miru. Ovdje još je malo prikazano od Italijane, Frank, prvo izdanje dnevnika, život Anne Frank, ovdje je QR kod virtualne izložbe koju smo mi uradili. I ovdje imamo oznake za zatvorenike koji su bili u logorima, recimo za emigranti su bili označeni plavom bojom, homoseksualci crvenom i sl. Analiz, Mary Frank.
sljedeće godine u Frankfurtu na Rijeci-Majni, Njemačkoj. Drugo je djeteta Franka. Obitelj živi skladno, okruženo prijateljima, zovemom obitelji. Otac to radi u banci kosnog od njegov otac Michael Frank, a majka se brine o Ani i njezinoj 3 godine starijoj sestri Margot. I to su lijepa vremena obitelji Frank, možemo reći da čak i raskošno žive jer imaju i veliku pomoćnicu, ali svijet je u krizi. Sve započinje Versajskim mirovnim ugovorima koji su potpisani 1919. i 20. godine, koji su potpisali famozne dvorane zrcala u Versaju, a odluke tih ugovora bili su da je Njemačka proglašena glavnim jedinim krivcem za Prvi svjetski rat, morala je demilitarizirati vojsku i vratiti francuske pokrajine Alzas-Lorein. Većina Njemaca tada su bili ogorčeni, pogotovo činjenicom da je Njemačka glavni jedini krivac za Prvi svjetski rat. Među njima je tad još nepoznati Adolf Hitler koji pokušava izvršiti državni udar, no to mu ne uspijeva te biva zatvoren. U zatvoru je napisao njegovo najpoznatije djelo Mein Kampf, u prijevodu znači moja borba, i u tom dijelu on se mističe za antisemitizam, izražava mržnju prema Židovima, Slovenima, homoseksualcima itd. Vjerujem da ste svi čuli za najveću svjetsku burzu, Wall Street. Padom te svjetske burze 1929. godine svijet zapada u tešku gospodarsku ekonomsku krizu i to stanje u državi koristi nacionalsocijalistička njemačka radnička stranka na čelu s Adolfom Hitlerom, koja narod daje pusta obećanja o povećanju radnih mjesta, povećanju plaća, da će izbaviti njemačku državu i staviti Židove tamo gdje je mjesto. Narodu je trebao tako neki ohrabrujući govor, te sve više i više sljedbenika dolazi u tu stranku, te to omogućuje Hitleru da 1933. dođe na vlast, odnosno postane kancelar Njemačke. Otto i Ed žele pobjeći takve Njemačke i dobiva pomoć od jednog Edinog brata i uspjeva 1933. godine u Nizozemskoj stvoriti još jedno poduzeće o projektu. I tu će prodavati sredstvo za pravljenje džema. I nakon što je našao stan, tam dolazi ostatak obitelji. Ana nije odmah krenula u školu u Amsterdamu jer imala 6 godina i napokon u traju 1934. godine kreće u Montessori školu. Obitelj tamo isto ima prijatelje, ljude koji su također pobjegli iz nacističke Njemačke. Otac radi i upoznaje Hermana von Prelsa koji zna sve o začinima. Zajedno s Johannesom Hermanom osniva još jedno poduzeće o pekti, koji se bavi ljevenjem, mješanjem i prodajom začina i upošljava i Hermana von Prelsa. Ekonomski bojkot bio je dio namjerne politike izoliranja Židova. Na židovskim radnjama stajali su natpisi Nijemci ne kupujte od Židova i na ulazima u gradove stajali su kako ovdje Židovi nisu poželjni. Kako je Hitler stao na vlast? Mogao bi početi provoditi sve ideje koje je naveo u Mein Kampfu. Prva od tih ideja bili su rasni zakoni koji su izglasani na kongresu u Nürnbergu 1935. godine. Ozakonjen je progon i diskriminacija Židova i Židovi ostaju bez prava i glasa. Također Židovima je sve zabranjeno osim nošenja i isticanja Davidove zvijezde. Nürnberški zakoni utrli su put kao holokaust. Ovi jasni zakoni nisu zaživjeli sve do 1936. godine, a ja ne bio ja kad ne imao sporta u Baciju. Hitler se bojao međunarodne izolacije, odnosno da se olimpijske igre ne prebacio neki drugi grad, te samim tim, ne vas svi čuo za Jesse Owensa. On je tada uletio kao zamjena i bio je Afroamerikanac. I on je te godine osvojio olimpijske igre u brojnim disciplinama i počelo se stvarati špekulacije, ali mu Hitler čestitao ili nije, o tom drugom prilikom. Uvod u kristalnu noć bio je kada je 12.000 Židova otpremljeno, odnosno deportirano u Poljsku, no Poljska država ih nije puštala da uđu, te su oni danima u jako teškim uvjetima čekali na granici dok im Poljska nije odobrila ulazak u državu. Jedan mladić Židov, među tih 12.000 Židova, njegovi roditelji bili su među tih 12.000 Židova,
I on je bio jako ogorčen i u znak osvete on izvršava atentat na njemačkog konzula u Parizu. Njemci su to smatrali kao povod za kristalnu noć. U kristalnoj noći, kristalna noć dogodila se sa 9.10. studeni 1938. godine. Puno židova je sprebijano, ubijeno, neki su već sada otpremljeni u logore. I stvaraju se dvije teorije zašto se taj događaj zove kristalna noć. Prva teorija je ta zbog količine razbijenog stakla židovskih izloga, a druga malo vjerojatnija da su Nijemci među sebe komentirali taj događaj i on smatrali da to nije slučajan napad, nego isplaniran teroristički čin sa vrha države. Tijekom kristalne noći uhićeni su dvojica Erikove braće, Julius i Walter. Julius ubrzo pušta jer se tijekom Prvog svjetskog rata bore na strani Njemačke, a Walter odvoze u koncentracijski logor Mauthausen. Otto i Julius ga pokušavaju osloboditi, uspijevaju u početku prosinca i dolazi on u Amsterdam i smješten je u izbjeglički logor tamo u Rizinskoj i on su pod policijskim nadzorom ne smiju izlaziti. 1939. godine Hitler napada Poljsku na luku Gdansk i vodi mu njavtra Tomasa Blitzkrieg. Poljski teritorij je podijeljen, a 1940. godine Hitler zauzima Dansku, strateško važnu Norvešku, zemlje Beneluxa i Francusku. Jedna od zemalja Beneluxa je Nizozemska koja je u Prvom svjetskom ratu bila neutralna. Tu neutralnost je htjela zadržati i u Drugom svjetskom ratu, na to nisu bile namjere Hitlera, te on 10. svibnja 1940. godine napao Nizozemsku. Kralj Wilhelmina zajedno sa državnom vlasti odlazi u London, odakle poziva glavnog generala da potpiše primirje i kapitulaciju. Započinje popisivanje židova, protužidovski zakon se nizali jedan za drugim. Hitler imao svoj tajni plan, taj je plan bio ubojstvo 11 milijuna židova. O tom tajnom se planu pričalo na Vanzi konferenciji, to je konferencija o konačnom rješenju, koja predviđa ubojstvo 11 milijuna židova. Hitler je to htio ubrzati, te su osnovani 6 logora smrti, glavni, najveći i najzloglasniji Auschwitz-Birkenau, a ostali su Sobibor, Majdane, Treblinka, Velvet i Chelmno. Dolazi i baka Holander, Rentina majka, i živi zajedno s njima u Amsterdamu, a ujaci emigriraju u SAD. Obitelj prati sve vijesti o ratu i Ana se dopisuje svojom prijateljicom Betty Ann Wagner iz Amerike koji piše da Nizozemska graniči sa Njemačkom da se zbog toga ne osjeća sigurno. Stižu ljeto vijesti. 6. lipnja 1944. godine 1000 savezničkih vojnika prelazila Manš i spisavaju se na Normandiju. Njemci je jednostavno prisiljeni na povlačenje. Ubrzo nakon toga oslobođen je Pariz, Belgija, Luksemburg i dio Nizozemske. Približavanjem savezničkih snaga, nacisti su zatvorenike iz logora počeli evakuirati njemačka zaleđa u marševima smrti. 12. lipnja Ana dobiva dnevnik za svoj 13. rođendan od oca. Rođendan ne slavi isti dan, već poslije i ne smije ići u kino jer je židoma zabranio. I onda se pušta kućnu produkciju, pušta film Rinkin Tin i Čuvač od Jelnika te reklam za petuku Rumi Mip. Oni su otišli s krovište jer su počele i racije svi ti progoni na židove i smjestili su svoje skrovište u stražni dio tog poduzeća i njihovi od ljudi pomoćnici, ako ćete poslije nešto pročitajte, redovito su im donosili i hranu i piće i sve potrepštine koje su trebali i donosili su im i knjige jer ih je otac podučavao od skrovišta da budu obrazovani jer su nadali oslobođenju. Jana nije odmah pisala dnevnik jer nije imala vremena jer su u početku sam to raspremali, namještali skrovišta, šili zastore jer su trebali najveći biti prozor zatamljen kako ne bi protivnici našli u skrovištu gdje se nalazi prokupira njemački gradovi. Dnevnik možemo podijeliti na dva dijela. U prvom govori više o svim tim zakonima, pravilima koje se događaju, a u drugom više ona posvećuje dnevnik sebi, govori o svojim osjećajima, emocijama, zanimanjima, o zaljubljenosti koja se javila sa jednim dečkom koji također živio s njima, bio s dvije obitelji. I onda ona poslije sazna da to nije to zapravo, i to bio je prvi poljubac s njim i sve. I također spominje u jednom dijelu knjige kako htjela biti sa svojim prijateljicom, kako zamišljala golu. I time sam u tom dijelu smatrala da čak i dijelo biseksualka, što nije tako bilo toliko to vrijeme odobreno. I nakon nekoliko dana dolazi policajac na vrata.
otvaraju, tu je bio jedan pomoćni ormar sa knjigama i ulaze i zapobjedaju kada se spremi. Otac im daje aktovku sa nakitima i animinicim zapisima. On uzma samo nakit i spremaju se i odlaze u tranzitni logor Westerbork. I tu provode 3 dana i odlaze u Auschwitz gdje razdvajaju muškarce i žene. Ana, njena sestra i majka poslije odlaze i razvrstavaju baterije. A to je jako težak posao i prljav jer imaju stanci katra, jedrilišta pića, jer počinju kašljati i dobivaju svrab od raznih grinja i poslije ih odvode u 3. logor i tu na kraju umire njena sestra, a 3 dana nakon i Ana. I sjećanje 1945. 3 dana nakon, 27. sjećanja 1945. godine, Crvena armija je oslobodila najveći nacistički logor Auschwitz. I preživjeli Židovi u to oslobađanje doći kao spomiješanim osjećajima, jer kažemo da za žrtve holokausta je to do oslobađanja došlo zapravo prekasno. Na 8. svibnja 1945. godine Njemačka napokon potpisuje bezuvjetnu kapitulaciju. Svi od obitelji su preminuli osim ota, Aninog oca, i on se vraćao u Nizozemsku i ništa nije znao u početku, ni obitelj, ni ništa, znači sam da mu je supruga preminula i poslije saznao je od 2 bivše zatočenice Auschwitza da su preminule od prijedlogog tipusa. I s hrvanjem druge nije znao što će i u početku nije mogo ni čitati jedne njemačke zapise koje mu pitali svoga stana. I poslije je tražio i izdavačku kuću koju je htjela objaviti taj dnevnik jer Anina bila želja da bude novinarka i nitko se nije htio prisjećati u to vrijeme. I poslije mu se javlja izdavačka kuća Kontakt koja je izdala taj početak i 2 povjesničarke, Jane i Rumaine, su napisale prvi dio. A za američko izdanje pisala je i supruga od tadašnjeg predsjednika. Ovo je jedna nevjerojatna knjiga napisana rukom mlade djevojke, a mladi se ne boje reći istinu. Jedan je najmudrijih i najdirljivijih komentara o ratu i učinku rata na ljude koji sam nikada pročitala. Poslije je odrađena i predstava i prvi primjerci su bili 3000 i pisani su na raznim jezicima. Gotovo 6 miliona Židova je ubijeno između 1941. i 1945. godine. Holokaust ili Shoa, izvorno iz hebrejskog Hašoa, u prijevodu doslovno znači katastrofa što je se dogodilo. Tijekom Holokausta Židova je napustila većina stanovništva, neki su čak i sudjelovali u ubojstvima Židova, ali reakcija većini stanovništva je uglavnom bila ravnodušna, što je zapravo i najgore. Yad Vashem je memorialni centar u Izraelu i Izrael je njemu dao zadaću da odaje počast djelima pravednika međunarodima. Pravednik međunarodima je nagrada koju dobijaju pojedinci koji nisu bili pripadnici židovskog naroda, ali su tijekom holokausta riskirali svoje živote kako bi ih spasili. Oni bi pružali svoju pomoć najčešće tako što bi im pružali utočišta ili čak krivotvorili isprave. Oni kao nagradu dobivaju medalju na kojoj piše koga spasi jedan život spašava cijeli svemir. I za kraj imamo izjavu talijanskog znanstvenika i kemičara koji je preživio holokaust i on kaže jednom se dogodilo što znači da se može dogoditi ponovo. To je bit onoga što trebamo reći. Hvala vam. Dobar dan, ja sam Dan Stanić. I danas ću vam govoriti o nacističkom spaljivanju knjiga dana 26. ožujka 1933. godine na Obrijenom trgu u Berlin spaljeno je 250.000 knjiga čiji su autori bili Židovi, pacifisti, anarhisti, socijalisti, komunisti, svi oni koji nisu podržavali naciste. Na isti dan njemački knjižničar i član nacističke stranke je izabrao u prvi popis knjiga za koju smatrao da je se kao konci njemačke svakodnevice. Bile su to knjige Alberta Einsteina, Sigmunda Freuda, Franza Kafke, Bartola Brechta, Vlada Trotskog i mnogo drugih.
svi Njemci koji su, svi njemački književnici koji su bili protiv spaljivanja knjiga, oni su bili kasnije uhićeni. I ovaj događaj se u povijest zove kao Holokaust knjiga. Iznad na panovu možete vidjeti nacističke plakate protiv židova. Recimo ovaj tu plakat pokazuje židova kao pogrebljenog starca koji, iako ima noći u ruci, umira je prosi, što označuje preokupiranost novcem i pohlepu. Plakat pored pokazuje štakora. Zašto štakora? Nacisti su u Drugom svjetskom ratu smatrali židove štetočinama, a miševi, čim razmišljamo o njima, mislimo također o bolestima, zarazima, prljaštini itd. Također, židovi su u Drugom svjetskom ratu bili ubijani ciklonom B, također otrov za štakore. Ovaj tu plakat prikazuje židova kao čovjeka koji je namrgođen, ima debele obrve, tamo kvrčavu kosu i velik nos. Stoji iza zastavi Britanije, SSSR-a i Amerike, te to su Njemci smatrali da su na strani protivničkih sila, što im se nije svidjelo. Plakat na kojem se nalazi zmija predstavlja židova također sa velikim nosom i tamnom kvrčavom kosom. Naime, nacisti su smatrali da su židovi čak krivi za prvi grijeh i također oko zmije su jabuke koje, na kojima piše jednakost i sloboda, što također predstavlja ono što su židovi htjeli. Zadnji plakat, to jest vaš prvi, predstavlja židova, stjeranog put i nacističku ruku koja ga okrivljuje za sve strahote što su zadesli u Njemačku. I ispod imate grafite koji se i danas mogu naći na zgradama, ukazuju na djelovanje neonacista, što je jako loše. Hvala vam što ste saslušali. Za kraj ovog hvale vrijednog projekta nadovezuje se jedna lijepa priča. Pozivam gospođu Mariju da se obrati kratkim riječima. Hvala Marija. Evo, dragi prijatelji, dragi učenici, svi vi večeras ovdje nazočni, ja vas sve srdačno pozdravljam. I evo, prije svega želim čestitati ovim dragim učenicama i učenicima osnovne škole Bila, njihovim nastavnicima što su nam večeras upriličili ovu lijepu izložbu. A kako kažu, dobar glas daleko se čuje, ova lijepa priča o njihovoj izložbi, ovom gestu, na samu, što su došli na samu ideju da potaknu ovakvu jednu priču, se daleko i pročula. Naime, jedna moja rodica živi u Bazelu u Švicarskoj, od moje sestri čerka, zove se Daniela Panđa. I ona je na društvenim mrežama vidjela da je osnovna škola bila priredila ovu izložbu, priredila, koja se evo i počula i vidjela. A njoj je poznato da u Bazelu postoji fond Anne Frank, koju je osnovao njezin otac Otto Frank. I evo, živeći i radeći, tamo svakog dana prolazi pored te zgrade u kojoj se nalazi ta ustanova, taj fond, i ona je se vratila u taj fond i rekla za tu lijepu priču, pohvalile učenike osnovne škole Bila, rekla da su oni napravili ovu jednu lijepu izložbu. Oni su bili zadivljeni, bili su oduševljeni i oni su napisali jedno pismo zahvale i zamolili Danielu da ona to prevede na hrvatski jezik i da to pismo, evo Daniela je zamolila mene, uručimo osnovnoj školi Bila. Pa evo ja ću, to je pismo kratko, ali ja ću ga pročitati, vrijedi ga pročitati.
ide sa jednom rečenicom koja kaže ovako: ne vjerujem da su samo ljudi koji vode, vladaju i kapitalisti krivi za rat. Mali čovjek navodno također, jer inače ne bi narodi kao takvi sudjelovali. Za učitelje, učiteljice, učenike i učenice osnovne škole Bila, Bazel, 6. april 2023. Draga škola Bila, sa velikom radošću smo saznali da ste osmislili izložbu o Ani Frank i da je izložba bila dostupna svim zainteresiranim posjetiteljima na vašem području. To nas ispunjava sa velikim ponosom i zadovoljstvom. Otu Frank, Aninom ocu, je bilo jako važno nakon smrti njegove kćerke da što više mladih ljudi diljem cijelog svijeta mogu čitati dnevnik i da saznaju o njemu, u njemu sadržanu poruku o toleranciji, razumijevanju, uključenju i o miru. Ana je se tako nadala da će čovječanstvo naučiti pouku iz Drugog svjetskog rata i nakon toga uspjeti živjeti zajedno u miru. Nažalost se ta nada nije obistinila, zbog čega njezine misli i njezin poziv na razumnost i obzir su važniji više nego ikad. Vaša izložba prema tome daje veliki doprinos u motiviranju ljudi da imaju prijatniji međusobni odnos i da ih podsjeti da borba, neprijateljstvo i agresija nikada ne vode prema cilju. Hvala vam za to od srca. Želimo vam svima sve najbolje i puno uspjeha sa vašom važnom izložbom. Srdačan pozdrav, Ane Frank Fonds, Barbara Eldridge, direktorica, prevela Danijela Pađa. I evo ja sad pozivam nastavnice osnovne škole Bila da im uruči evo ovo pismo zahvali koji će evo posjećati na ovom izložbi. Evo, učenike i nastavnice da ostanu, da napravimo jednu zajedničku fotografiju koju ću ja njima tamo poslati, a oni će to staviti u svoju arhivu. Eto, hvala još.